Vesna, hvala Andreja za sve inspiracije i čestitamo na cjelokupnom uspjehu. Samo prije nego što se rastavljamo, pozivamo vas da prođete kroz ovaj cijeli kat. Na zidu ćete vidjeti umjetni rad naše Andreje, predivne stvari, a također zahvaljujemo Mirjani Miličević koja je iz Bosne donesla sa sobom nekoliko primjeraka predivne knjige o Bosni i životu u Bosni za koju ona je zapravo urednica. Ima jedan primjerak, ovdje će biti na stolu, ako želite naručiti ili nabaviti, dogovorite se s njom direktno. Hvala vam lijepa na pažnji, hvala što ste s nama i ugodan ostatak dana. Hvala lijepa. Ja ću biti na stoliću za potpisivanje knjiga, ukoliko želite posvetu sebi ili nekom drugom kome može pomoći, ja sam vani.